ti paziš na svog, na svog momka ili ti dečka ili ti svog odabranika da on bude uvijek speglan? Pa, on, i to. On jako dobro pazi to sam na sebe. Fakat ne, ne trebam. Mislim da ne pazi, bi pazila. Mm -hmm. Ali ne, ne Pa ne. dobro, ne, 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 kažem ja da to treba paziti, da ti njemu to trebaš reći, nego jel ti njemu opeglaš i to. A speglam je... ja sam vešta. da. Bravo. Svaka ti čast. Ja ja radim, da. hm. Mm. Znaš šta? Sad to zvuči ovako ili onako, ali to je jako lijepo. To ti, to ti nije, nije, to stvar, nije to stvar rada. To je stvar ono prepoznavanja, prepoznavanja na, na, na neki način poštivanja, poštivanja, prirode. Poštivanja na koji način smo mi uopće napravljeni ovo. I to ti je super. Nije stvar peglanja. Evo peglanje. Peglanje se danas zamijeni ovo. Ali čim ti imaš to u sebi, tu priču, našao znači, ono, jednog dana to ti je ta briga oko mi, mi smo počeli počeli smo miješati te stvari počeli smo raditi ono počeli smo raditi ono miješat uloge počeli smo raditi baš ono glupa strana ne znači niko da je to ne znači to da je to ovaj uh, nužno ono antifeminizam da je, to, da je to nepoštivanje žene ili nešto ali ipak uh, ta neka briga oko obitelji žena to ima u sebi, žena to ima, mi, smo druga, mi drugačije hormone lučimo. To je ono postavka prva ko muškarci i žene. Vi imate taj Aha. sofisticirani. Znači ono, da se dijete tu nešto događa, ne može se uspoređivati. Znači ja ne mogu reći da neko više ili manje voli svoje dijete između ono, tate i mame. Ali kod žene ta kemija, taj kortizol koji se ispusti u razini da vidi da je njezno dijete ugroženo je ono mjerljivo drugačije. Isto koliko je ženi bitno da obitelj, da kuća, da dom bude. To je prirodno, razumiješ? Ne, zna, ne znači da, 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 treba biti muškarac šovinist i ono apsolutno ignorirati, je apsolutno ignorira sve doma. I ne pričamo ono o 1800, to ili ne znam o nekim e, šerijatima ili ne znam čemu, nego pričamo o tome da, da, bude, da stvari budu prirodno, ono, da stvari budu, da imaju taj neki prirodni flow. Onda ti funkcionira, onda ti djeca ono, u onom periodu kad trebaju od 0. do 7. godine, onda ti djeca upijaju pozitivnu energiju, onda se njihova podsvijest stvara na drugačiji način kad je doma krkanje, ono, peri si sam, kuhaj si sam, o, o, ono, naš, šta ću ti ja, nisam ti ja sluškinja. Ma nije planta sluškinja. Poanta je toga, ono, mi, mi živimo, na kraju, ultimativna naša sreća je u tome da, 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 da dajemo ljubav drugima, ne? Pogotovo svoje obitelji, ne? Apsolutno. I zato mi je to lijepo čut, zato mi je to lijepo čut, zato malo, malo nekad generacije sad koje dolaze imaju problem s tim, jer smatraju da, da su takve stvari da ta neka briga za obitelj koju žena ima, koja je nevjerojatno lijepa, to nema veze sa šljakom, to je lijepa stvar, to je plemenita stvar, to je, to je pozitivna stvar, razumiješ da ti brineš za svoje ono kako... Žena na neki način drži, znači ono puno toga. Ja, mislim da za znači, što ja imam OCD i mene smeta kad ima previše veša, ja ti ne mogu kad mi ništa stoji vani, ja ne mogu ako je čaša negdje vani, ja dobim mini breakdown, jer ja sam jako pedantna i onda si to... Ali raspodijelimo se mi, ono sisava on se brine za pesa. Dobro. Ja radim sve drugo. Kad Živiš samo da to sve sam radiš? Da, ali ti toliko i ne smeta jer ti niko ne može unerediti, kužiš. Ne, pa, ne, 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 kad neko dođe u gošte, kad mi stavi neki ja dan, stavimo mi onaj podložak i čašu, ali on slučaj da stavi pokraj, ali već lagano Pa kužiš da mi sada tako živiš. A, da ideš za nekim... sa roditeljima i kad dođe sestra ima nas puno, znaš, onda ti onak... I understood. Graniči to s mojom nekom Današnja tema, domaćinstvo. Da. Recite nam šta mislite o tome. O domaćinstvu. O domaćicu. Al keksima. Kako se živi. Kako se živi u nas. Danas ne e... pričamo zapravo o tome, ali drago mi je neka, da smo... Su... Recite nam pričamo. Hoće li ovo biti jedan najnježniji, naj, naj ovaj, najnježniji početak, najnježniji flow? Znači nekak što dalje idemo, to smo više, to smo više opušteni. Hoće ovo postati ono stvarno neki, neki onak baš gentle talk show di nema... Gentle talk show? Da, di nema apsolutno ono... Tomislav Krać kraći gentle show. Da, gentle show. O, ajde da ne budemo pre-gentle, ajmo ajde ti nama Nika reci... Koja je ove, zapravo napraviti tema? Nama, napraviti nama uvod i reci nam o čemu ćemo mi danas pričati i zašto to tebe toliko veseli da mi pričamo o tome danas? Jedna tema s kojom vjerujem da smo se svi susreli u doba društvenih mreža i općenita postojanja interneta i... Ali života općenita. I života, ne, i života da. da. Ali ovako sad je to možda malo učestali jer ljudi imaju mogućnost biti i anonimni i kakvi god oni žele biti. Puno je lakše biti ta osoba koju ćemo uskoro spomenuti. U principu, kad god misliš da radiš nešto dobro i onda te neko pocijeti da je to sranje, it's called hate. Danas pričamo o hejterima. Da li te on, da li to on prisjeti na to ili on to sugerira? Ne, on to, sugerira, da, hm. On, on to isprojecira iz sebe i kaže ti to bez nekog razmišljanja o zapravo nekoj realnoj situaciji. Totalno može biti iracionalno, totalno može biti neutemeljeno, totalno može biti zlobno, samo ono kao da ti ga metne. I šta mi kažemo na kraju? Je li to dobro, je li to loše ili kakav je naš baš stavnik? zlo. <laughs> to je baš mean. <laughs> da. Znači, reći kao neku konstruktivnu kritiku je jedno bit možda i želja nekakve diskusije je jedno, ali onak biti jednostavno uvredljiv, bezobrazan, neutemeljen, to je, ja mislim da je to haters. Ne da je to baš hejterski. Pa meni je recimo jedna, jedna stvar mi je jako interesantna. To je jedna teorija koja, koja, postoji u principu da društvene mreže nisu stvorile neku novu vrstu, ovaj, ajmo reći, novu vrstu mindseta ili ponašanja ili, ili šta bi mogli uzeti te, na, znači, taj moment hejtanja nečega, odnosno mržnje koja se, koja se, sije. Nije to nužno mržnja, to je jednostavno ono, ona, ona varijanta ovaj, da nešto ima neku potrebu baš za reći na to nešto ga je baš ono izmotiviralo da neš kaže i ovaj uh, i onda često, često, se, često se referiramo na ovaj na onaj način da, to, da to su krive društvene mreže mm -hmm. Ja mislim da nas društvene mreže samo u principu otkrivaju više da, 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 da. kakvi jesmo u, u nekoj svojoj suštini u nekoj svojoj bit apsolutno mogućnost. Absolutno, jel, ovaj baš ono što smo pričali sad u nekoliko navrata je je, je taj moment taj moment istine, odnosno, odnosno tog fejka i mm. taj fake it to make it moment koji recimo je koje, koji je jedno vrijeme dosta bio popularan na društvenim mrežama, sad pada na neki način. Jer jako brzo se vidi. Mi moramo, mi moramo, biti svjesni da kroz današnji način komunikacije, bez obzira li mi to radimo baš ono profesionalno, ili to radimo, ili to radimo osmi, osmišljeno ili to radimo na neki način onak stihijski, to nam je zabava, mm. ili, na koji god način da ako niste, ako ste u potpuno punosti izolirani od društvenih mreža. Znači, nemate apsolutno ništa. Jer vjerujte mi, i ona, i ona slika, kad stavite sliku onog potato heada, krumpira gore i nazovete se, nazovete se Mirko Mirić 62 ili, ili ono Čika Kure 15 ili takve. I to govori ovaj, jako puno vama. Znači, danas društvene mreže komuniciraju odnosno ko, komunikacija se događa, samo je pitanje na, na, na koji način. To što se sl, neko skriva iza nekog, ovaj, iza nekog profila ili iza nekog lažnog, ajmo reći, pseudonima, apsolutno na prvu govori već o osobi kakve su namjere i kak, kak, se on na koji način odnosi. A da ne kažemo ovaj, da, da s druge strane ne možeš sakriti. I onda taj moment hejta, i taj moment mržnje koji se događa je samo puno izraženiji na, na društvenim mrežama ali da. nije tu samo poanta ja, ja, ja se ne bi samo zadržao nužno na društvenim mrežama nego općenito u životu mislim da, da taj moment taj moment postoji samo što kažem ono prije prije, prije dolaska društvenih mreža uh, uh, tu priču je mogao čuti naš, ono, uh, naš konobar Uh, teta u kemijskoj čistioni ili eventualno neko s kim smo svi još dobri našli, ne znam, vozač autobusa, a ga poznamo i to ako vozi neku lokalnu našu liniju. Ne? Pa mu onda možeš ispričati još pogotovo ako on zna tu osobu kojoj se priča, pa možeš reći svi njega kak je on glup, kak je on ovo napravo, kak je on ono. Ali ovaj, danas imamo tu mogućnost, danas svako ima mogućnost znači, da, ga, da ga na tisuće ljudi čuju jel on znači ima glas ima da. glas koji se zove društvene mreže ispod, da je ispod indeks uh, profila ispod, uh, ispod bilo čega na kraju napišeš i sad uh, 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 možemo reći jel to relevantno i relevantno na kraju meni nije meni nije relevantno jer ja volim ja volim komentare volim vidjeti, volim vidjet, ne, ne čak iz varijante da se ono da se uzrujam i da uđem da se angažiram u to zato je neko napisao našo ono nešto on je glup on je, da, ovo, da, da, on je da. ono nego, nego jednostavno da vidim mindset i funkcioniranje i publike i neke i publike svega, kristije, i svega i ko se opće ko se opće koja većina koja se zakači na takvu stvar znači ako gledamo ako gledamo na, na, na komentare ako ih uzmemo ko, ko, ko neki ono sociološki eksperiment odnosno istraživanje ako si možemo neku metriku u glavi napraviti to može biti apsolutno korisno mm Hejteri -hmm. mogu biti bit korisni iz nekoliko, iz nekoliko razloga prvo je, pogotovo ako radimo nešto online ako imamo mm -hmm. nešto. Prvo znači kad počnemo skupljati one hejtere koji nas koji nas baš ono krenu krenu vređati ovo ovaj, to znači da smo to znači u principu da smo stekli neku određenu popularnost da nam se krug da nam se krugi video krug širi da da smo znači da smo sve viđeni, ajmo mm -hmm. reći. I ovaj i naravno da, da sa tom količinom da dolaze oni koji su u principu takozvani trolovi koji će uvijek imati koji će imati uvek loš komentar na nešto što se radi, koji će uvijek i živcirat, mislim, evo, samo koje smo mi sve ovaj, dobili na naš, na naš koji mi radimo, jer ja recimo prije nego što sam počeo raditi kontent i raditi uh, na ovaj način, ja nisam imao ono, hejtere u principu, su svi Naravno. ljudi bili više manje koje poznaš ili, dakle, ili negdje, negdje upravo ukra. to, uži krug ljudi. E sad, što, što mi idemo više? što mi idemo više događa se stvari. i tu, tu apsolutno ljudi nemaju ono tu nema granice i to morate shvatiti da to je ono je nužno zlo hmm. to je ko, ko gripa ili ti prehlada u drugom mjestu svake godine ili ne znam ono kad padne snijeg i iznenadimo uh, uh, ove kak se zove zimske službe uh, jednostavno će se to dogoditi to vidite dalje što ste popularni ne. ali to će vam se dogoditi i u životu bez društvenih mreža da Mislim, to se dogodi. Jednostavno, na neki način postoji uvijek određeni postotak ljudi koji neće tuđi uspjeh, koji funkcioniraju. I sad, koja je metrika iza toga? Koja je psihologija? Psihologija je to da neki ljudi gledaju na pozitivne stvari, gledaju kao potencijalno svoju samomotivaciju gledaju nekog ko je nešto napravio, šta mu se sviđa, šta mu je, i na neki način iz toga crpi neku pozitivnu energiju i da napreta. Postoje ljudi jednostavno koji sve to uh, rade obrnuto, proporcionalno, koji pokušavaju, koji pokušavaju uh, da bi oni došli na neku razinu, ne pokušavaju se dignut korak više, nego pokušavaju toga koga vide spustiti svojim tim nekim. I, ovaj, i, mislim da je to dosta mislim da je to dosta postalo da je to dosta postalo uvreženo šta opet kažem nije to samo stvar društvenih mreža svi se mi susrećemo s tim svi imamo u principu trolove čak i kad bi pogledali imamo unutar svojih našo ono, kako se kaže i familija i, i kruga je prijatelja i i šireg i, i uvijek neko ima mišljenja uvijek ima neko mišljenje onom što mi radimo šta mi planiramo raditi i na kraju one, ljudi su ginuli za slobodu, ali to nije samo sloboda da živimo ono, bez, bez represije, ovaj, uh, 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 oružja, vojske i sl. Nek, sloboda je nešto što čovjek iz sebe može na neki način, to mi iz sebe moramo izvaditi da, da se naviknemo i zato pričamo o toj temi, jer poanta je, poanta je ljudi, nikad nećemo mi uspjeti maknuti takvu situaciju, nikad mi nećemo uspjet maknuti trolove, nikad mi nećemo uspjet maknuti one, čak i nije, čak i nije uh, uh, ona tiha većina će uvijek ovaj, uh, ti možda neće ništa ni napisati jednostavno u razgovoru vrdov malo što je još gore ovaj, još gore ti je kad ti neko pod navodnicima ko te pozna krene širi to tebi ti si u nekom projektu ti si u nečemu on ti krene uh, pričat kontru na neki način to još ima jači utjecaj nego neko kad ti napiše samo poteto hedi i i ovo je troljanje ovo je, trolanje, a ovo, je ovo je ovo je ozbiljna, ozbiljna priča tako da uh, ono jedino što mi možemo u sebi napraviti je da, da, da doživimo tu slobodu jednostavno da nas to ne da to ne dolazi do nas da se oslobodimo da se oslobodimo tih Kako pritisaka se to <laughs> E sad, koji sve druge stvari? Ja sam, ja sam ono, by the way, super pitanje, ja ali smo rekli, rekli smo da ćemo pričati tu više o, o, više o iskustvima nego, da. nego, o samim, nego o samim, teorijama. Da, naravno. Ja Teorija, nam svoj experience. Pa upravo to, mislim, ja sam naučio kroz, kroz svoje neke situacije, naučio sam da, da čovjek ne može, ono, uh, mi svi znamo teoriju bicepsa, kak bicepsa raste. I, ovaj, I nije dovoljno samo znat teorije. Ja znam da trebamo ono staviti u ruku 20, 30, 50 ili 10 kila koliko možeš i radit pokret znači od, zgora prema, od, znači, od dola prema gore. I tak 20, 30 komada pa odmoriti i onda opet. I čak onda kuđeš dublje u to znanje onda trebaš i regenerira taj mišić i povijes, ne znam, proteine i, i magnezi i sve. E, znači to se zove vježba. Isto tako ovaj, isto tako vježba i self-awareness, i samo, spoznavanje i na neki način učenje o o, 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 o svom umu i na koji način on funkcionira nam može, može nas dovesti do toga da se mi ogradimo i da se na neki način oslobodimo, oslobodimo od takvih stvari često dolazimo, često dolazimo onda do priče gdje nam se miješaju dva ajmo reći na neki način dva različita dvije različite vizije ono imamo taj neki ajmo reći možda istočnjački e, pristup ili to ono znači ono du, produhovljenost i to koja nam kaže ono oslobodite se svega ono ugasite mm -hmm. mobitel bacite mobitel mm -hmm. moramo biti to, ono čemu mi tu pričamo ja, ja nikad ne ja, ja ne propagiram ja ne propagiram tu priču jer, jer smatram da živimo u zapadnom svijetu da, da, da živimo zapadnjačkim načinom života da, da, da funkcioniramo u ovakvom ili onakvom ali funkcioniramo u kapitalizmu i ovaj i činjenica sama da, da ja ne mogu da ja ne mogu sad odjedanput samo se maknuti i reći ono ja ću sad živjeti ono om i, i to je to ali s druge strane, s druge strane možemo mm. postoji način da se prilagodi da, da se prilagodi bilo bi idealno da čovjek može se ono maknut od svega i da može živjeti taj neki život vjerojatno bi to bilo super ali to, to na neki način ne funkcionira i zato kažem ono jednostavno uh, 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 educirat se Uh, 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 Samo spoznaja i vježbat na neki način, vježbat kroz situacije. Jer teorija bez, bez primjene nema smisla. Vježbat mm -hmm. kroz određene situacije, kad vidite, kad vidite komentar, kad čujete da vam je neko ispričao od vaših bližnjih lovo kad čujete neki komentar koji se tiče vas i znate, morate znati od kuda on dolazi. Da, da, da. da ta osoba projicira svoju nesigurnost, a ne, ne priča nužno o vama. Jer da je netko I na taj način siguran... kad vi to sebi možete objasniti u glavi i stvarno ona je uh, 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 u u, u, duboko u sebi Onaj onaj mudri uh, Prosvjetljeni uh, I don't give a f**k mm -hmm. mi se kak se kaže Borjan Bip ovaj, uh, E onda je to sloboda Onda je to definicija slobode Da se stvarno može nasmijati na, na, na takvu stvari proći kroz to Onda vam se otvaraju neke uh, Ajmo reći onda se otvaraju pozitivne, pozitivne stvari O drugo uzrujavanje oko toga pokušavanje racionaliziranja što je pisac htio reći zašto da, i, i analizirati svaku, svaku tu uvredu i, si, i živjet da. kroz nju se ovaj se stvara ta jedna određena kemija u mozgu i organizmu koja je, u principu onda koda, koda to postaje na neki način istina i to postaje da, tvoj da, križ da, i to da, postaje da, da. Tvoja, tvoja realnost i onda se ti oko toga vrtiš a to je stvar koja to apsolutno je, je irelevantna sa svim i kad bi duboko ušao u sebe ono kažem to je ko sa strahovima kad bi čovjek kad bi čovjek napravio projekciju, kad bi ti neko mogao kad bi ti neko mogao napraviti transkripte iz glave i da ti napravi zadnjih pet godina transkripte iz glave, točno šta se sve u tvojim mislima događalo. Mm. Ali uzet će one misle, uff, danas bi mogla padat kiša, ako pada kiša bit će mokro, mogla bi si ono, mogla bi stati u loku i izmazati cipele. Ili ono, joj van je sklisko samo da ne padnem strgan kuk na dva mjesta i lakat i rame. I ti to proživljavaš sve te stvari. I, i jedan transkript gore koji bi bio oko misli i podsvesti šta ti govoriš, ono šta, na, na, na šta te sve upozorava, šta bi ti se moglo dogoditi. I onda da neko u tih pet godina da ti izvuče stvarne situacije ko na crna kutija u avionu, da ti mm -hmm. izvuče stvari koje ti se dogodile. Ja ti garantiram da 95% stvari koje smo mi proživljavali se nisu dogodile. Da, da, da. Ja sam u svojoj glavi prošao 450 jo, puta a, da, da ja. trgaš ono, joj, moram paziti tu da ne padnem, da ne strgam ruku, da ne strgam Svi. nogu, da ne strga nikad nisam u životu strgao ni jednu kost za sad, hvala Bogu. Ovaj, je bilo iz čašivanja, bilo je bilo ovo. I obično sam recimo u takvim situacijama kad sam se fokusirao na nešto jako ono, na koljeno, na nešto, na, na ovo, onda priča, mi se, onda da. mi se, se onda dogodilo, se to da, i dogodilo. Da, da. A s druge strane, ovaj, a s druge strane kažem, isto je, isto je, kod toga. Ako vi date kredibilitet onom ko vas na neki način, da li vas trola na internetu, da li vas u životu, da li da, da, da. da svako ima mišljenje s druge strane. I onda se ja sam ja sam dugo ja sam u dugo u životu imao na htio sam se htio sam se dokazati ono jako sam bio osjetljiv na to da mi neko ne predbaci da sam ja nešto dobio mm -hmm. da sam ja nešto napravio da ja nešto nisam napravio u životu nego da sam sve sam napravio onda sam ono bio jako jako podređen tome i sve je moralo biti ono sam sam ja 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 nije mm -hmm. meni niko sam ja i onda si jako osjetljiv na to ako ti neko kaže a ti neko kaže tebi je to neko dao ti si to ne nisam to sam ja onda dođeš do jedne faze gdje još. Ok, sad mene to više sad mi to više nije ono fokus, nije mi više fokus da, da, da mi je neko dao, jer sam sam sebi ajmo reći, ne znam, dokazao s vremenom i to da sam ja to mogao sam, onda ti pređe fokus na nešto drugo, neko ti skrene, neko ti napravi. I ti si upronce, cijelo vrijeme u tom nekom u, u, u tom nekom procesu di tebe stvari na neki način uh, stalno te nešto muči. Da, pa cijelo vrijeme si malo e, I tu Varj nema, malo. i tu nema, i tu nema, kažem, to nije to nije ta sloboda i nismo zamišljeni da bi tak živali i mi ne moramo tak živjeti. I te stvari se mogu promijeniti i te stvari definitivno kroz, kroz ajmo reč neku samo edukaciju, razmišljanje na koji način to funkcionira, se mi možemo možemo se adaptirati, promijeniti u tome da imamo što manje tih ajmo reći malih patnji koji izaziva jel, jel ne bi smjelo oko o, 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 vanjski svijet. I to što kažem puno vidimo puno vidimo ljudi koji se bave mladih ljudi koji se bave ono, uh, online online biznisom ajmo reći da li su to influenceri da li su to ljudi koji se bave nekom drugom vrstom ali znači koji padaju u depresiju zato jer u jednom trenutku krene ona priča kreneš sa, sa, sa nekim skupima, prvo je popularnost je ono jako lijepa i ugodna je ovo ono kad se ona počne dešavati i onda kad privučeš pažnju onda dolazi ona, dolazi ona velika uh, uh, ajmo reći ta velika neka uh, to je ko onaj ko, ko žlijep uh, na neki način di, di, ti upadaš i upadaju sve te stvari koje koje tebe na kraju postanu ti puno veće od tog zadovoljstva i uspjeha koji si napravio. Jer postane veće opterećenje s tim šta je neko rekao i zašto je on to rekao. I naravno da su ljudi, da, naravno da su ljudi zli u tome. I naravno da će čak ćete već, ako neko dođe, do te, ovaj, do te razine da ti neko ima potrebu napisati nešto ružno, reći ti nešto ružno ili pre, pre, preko frendice ili preko frenda ili preko nekog iskomentirati nešto o tebi ružno što će do tebe doći znači kad je već to napravio onda je ušao do kraja da, I onda je da, da, da. logično i onda je logično da uđe ono da uđe folgasi da napravi ono i da te onda baš pogodi tam gdje misli pa neko te promatra i neko te mm. gleda i onda veli ham to bi njoj moglo biti ona i onda te tu udari znaju nauče oni dite najviše boli kad pokažeš to neku slabost ali ja mislim recimo što je jako bitno je da ti dok ne pomakneš neke granice dok ne napraviš nešto što je čudno i pro, sve što je zapravo promjena zna biti inicijalno čudno jer ljudi kad im nešto promijeniš da. automatski se nađu u situaciji u kojoj nisu navikli biti jel' tak? Moram se zapisati ovu jednu stvar koju si rekla, ovaj Šta sam rekla? To mi je, to mi je na to se želim vratiti. Mantra? E, ne, ne, na pokazivanje slabosti. A. Kaj sam pametna sad, da. kao Da. E... E, to je super, to je super priča. Šta je pokazivanje slabo? Mm -hmm. Šta znači pokazivanje slabo? Mi točno kome mi pokazujemo slabo? Sebi, okolini, šta znači, šta ja trebam biti? Da, jel da? Šta ja trebam biti? Danas, pogotovo u današnjem kontekstu ovaj, vremena i slično, ovaj, što smo rekli, ne možeš sakriti ništa. Na društvenim da, mrežama ne možeš, ne možeš više sakriti ništa. Ne mogu se sakriti stv stvari alteže. koje su... Da možeš birat ne podijeliti ali generalno... ali generalno kad uzmeš kad uzmeš ovaj, jel tu se igra igra se to je, to je tipično način na koji se radi istraživanje mm. kad radiš istraživanje kad pitaš nekog na, na istraživanju kad ga pitaš ovaj ne pitaš ga šta vi mislite kakoliko brendu šta vi mislite da. ne znam o, o ovoj čokoladici on. ideš ono, imaš pet pitanja koje, od kojih su ono dva bogos tri su ovako onako koje će te usmjeriti na ne. Nikad ne tražiš od sugovornika da ti da direktno. Tako isto i na društvenoj mreži. Nije stvar što mi, naravno da mi uh, svi objavljujemo na društvenim mrežima ono što je nama prirodno. Da, što nam dođe i šta je u trenutku. Nama, je je nama, da, i što je nama, ali pri, nama je u psihologiji je prirodno da se poka želimo pokazati u najboljem svijetu. Mm. naš da, da pa to, i, to čak priča, i kad priča, idemo, i kad idemo ono kad, kad se ide s varijantom, uh, kad se objavi ono lice bez šminke i to se ide sa, sa nekom pričom opet Imaš nešto u da glavi. se opet je u backgroundu je neka priča ono Želim pokazati kak sam ranjiv i kak zapravo mislim na svijet, kak mislim na sve. Ali ljude. zaista, al zaista ne želim pokazati da sam ranjiv, nego želim pokazati kak sam toliko cool što sam pokazao sve to što jesam. Je. I u principu ovaj uh, uh, ne, ono na neki način ti vidiš ti vidiš po, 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 po puno fotografija puno priča kad složiš u jednu priču vidiš kakva je osoba da, vidiš da, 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 da. šta ona projecira i dijeli ja, ja ne kažem da se događa da se može događati i to što je interesantno i zato recimo kod nas je, kod nas je pravilo ovaj, ono što ja, što ja želim raditi ja ne želim skrivati mi smo krenuli ono praktički sa jednim mobitelom mm -hmm. Krenuli ne, smo možda sa, sa ovakvim ili onakvim obradom, pa, pa je bilo puno komentara, ne čuje vam se zvuki, da, ovano, da, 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 pa nismo imali profi opremu, nismo imali profi mikrofone, dofurali smo ti ja svoje ono, mikrofone s kojima smo Kad smo bili pjevači. Tako je, neko je bio, neko još uvijek je. je. Kad se o, ovaj, uh, Htio sam reći sutra, ali nije sutra, nego... Pre, pre, ne, Aha, ne, jučer. Ne, jučer. <laughs> Poslušajte, jučer objavljeni Nikin hit, sjajan je. <laughs> Nisam ga ni čuo. Nisam ga ni čuo tako. O, jel moramo vas iznenaditi da se ovo, da ovo nije live emisija. <laughs> <laughs> Šok. Da. U principu i da, i onda se događa ta kad kažemo šta znači, šta znači to ono uh, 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 siguran, uh, siguran u, u, u sebe ili ili na neki način ranjiv ili ili, ili to. U principu šta mi moramo biti? Moramo biti ono što je jesmo. I na, ne, to je najjednostavnije. Mm -hmm. Jer kažem to ko, ko, dijete. Ono, kad, kad kreneš muljat mamu doma i tatu. Znaš, ono, pa znaš, e, nije bilo prvog sata, pa smo <laughs> ovo, pa ono. I onda e, na kraju ćeš, znaš, ono, ideš probat, ali znaš da ćeš zapet negdje. Znaš, znaš da će te razvaliti. Je se raspalo. Jer previše oči iskusnih je na tebi. Previše ti ljudi tu, ono, i tata i mama ti mogu tu bušiti priču. Tak je. Znaš, ono, postaviti pod pitanja. A kakak je, znaš, ono, aha, a, ovaj, a kasnili je autobus ili ne znam, tramvaj. Znaju te pre dobro, Našano, gotovo, Pa je. nije bilo, nije bilo guže na Draškoviće. Ma je, bile, pa ja sam bil tamo u 10 sati na Draškoviće. Pa dobro, ne na Draškoviće. Nek... stari, <laughs> pričati ne prolazi. Našano. Znači, ovaj, uh, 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 Jako brzo, jako brzo nas javnost danas može provaliti na neki način. I onda se ti ponašaš, ak se ti ponašaš tak kak se ti osjećaš i ako se ponašaš ona, to se zove stvarna autentičnost, mm -hmm. Ali ne ona autentičnost. I onda ti iz druge strane ako imaš malo teoretskog znanja što se tiče ovoga da, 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 da stvarno da, da, da taj hejt, mržnja, govor mržnje koji ide prema nužno prema tebi ne ne tiče se tebe. Tiče se ono kako priča i to je njegova kemija. I to je njegov kortizol i adrenalin koji se njemu luči ne nužno tebi. I nemoj ga, samo ga, nemoj, nemoj, ga, nemoj ga gura da postane tvoj. Da, da, da. I ako se možemo na taj način, e to je ta. To je ta sloboda i to je onda način gdje mi možemo koristiti svoje vrijeme um e, za razmišljanje u pozitivnom smjeru, stvarati pozitivne, pozitivne stvari u svom životu, a ne se vrtiti oko toga, zato li se neko htio uvući u priču. Naravno, ono da se kažem. Ako ti neko, ako ti neko dođe, kaže na cesti, ajde, ono, dođi sa mnom i neko ko ti je nepoznati, kaže ti, dođi sa mnom, idemo tu u, jedan, u jednu kuću napuštenu staru, tu smo super svi, ono, da zapalit ćemo malo krek i ovo, bubnućemo ćemo se, bubnućemo se sa, sa heroinom u venu i to ne Nećeš nužno, nužno ići. Kako ja ti znaš... predloge dobivaš na cestama. A svakakve. je. Bože Nika, ja sam stariji ali pa... Ti si još mlada, tebe još Don't ne zovu. Don't do this at home. I, ovaj, I u principu, principu ista je, je stvar i o tome. Ako te neko po pozove... Na, na, to da se ti osjećaš, da se ti osjećaš ono low down. Ako te neko pozove sa komentarom, pričom, tračom ili nečim, da te pozove, da te, da te spusti, da te skine i, i, i sve, ne moraš se ti nužno odazvati. Da, pa ja. Sam, ja. ono, kad bi rekao koliko, koliko puta smo čuli ono kroz, kroz cijeli život to nije samo da se događa meni da se događa svima na neki način krećeš sa nekim biznisom ma naravno da ti devedeset da ti posto ljudi ima nešto za reći što je, je evidentno mm -hmm. jer biznis koji ne postoji koji nema još brend koji nije jak naravno, neće to nikad proći najlakše je to reći no. Neko je to sigurno govorio i Apple, neko je to rekao Elvisu, neko je to rekao Beatlesima, neko je to rekao Microsoftu A neko je ne? to rekao nekom ko se nije nikad ni dogodio i to je normalno Upravo to, i neko se nije nikad dogodio zato je li vjerojatno je popustio na tom putu, zato se nije dobro pripremio, zato je li u jednom trenutku rekao da mu je isplativije odustati, zato se je više manje uh, obazira na to što drugi imaju za reći Tako je a sloboda ne dolazi od toga ovaj, da, ti, da ti svima objasniš da si u principu ti u pravu i da ćeš ti dati to sve od sebe, nek jednostavno izignoriraš takve stvari, isto kak bi izignorirao ovo koji naj, te zove u podrum naj. Na, na, krek, tako ćeš, isko, <laughs> jel ti je rezultat ti je isti? Rozmislio osjećaš tom, se, osjećaš se, osjećaš se jako loše. Osjećaš se jako loše. I ako prihvatiš to da ti je neko rekao na taj način i da ti se neko obratio na taj način i to, da li je to online, da li ti osjećaš se loše? No, ja mislim da je veće umjeće ignorirat to nego razmišljati što bi odgovorio natrag kad ti neko napiše nešto grozno ili ti kaže nešto grozno. Mislim da je veća snaga proizlazi iz tog poker fejsa i iz tog kad ti znaš da je to što ti radiš ima smisla. Mislim da je najbitnije jer uvijek se razmišljam ljudi koji ti govore ružne stvari nikad ti nitko to ne bi rekao da je kompletno zadovoljan i sretan sa sobom jer ne bi ni obraćao pozornost na tvoje nedostatke. Ja mislim da to proizlazi iz onoga to što si ti rekao, znači da ljudi projiciraju sebe na druge i svoje nezadovoljstva i svoje nesigurnosti na druge ljude. I onda ja mislim da je isto sa nama. Ako želiš s tim najbolje dilat što možeš, mislim da je najjače i najvažnije da oglušiš na to. E, ali to je sad stvar, to je sad stvar ono što smo rekli. Mi, postoje dva postoje dva aspekta. Mi tu možemo pričati o jednom aspektu koji je na koji način uh, voditi uspješno svoje ili ti tuđe ili ti šta god društvene mreže, da, na koji da. način se nositi recimo sa trendom trolanja i to, pa recimo da li se treba odgovoriti, da li se treba ignorirati, da li se treba, treba brisati. Pa ok, možemo možemo se s druge strane osvrnuti na to ko, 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 to je neka metrika, to je neka, to je neki, ajmo reć uh, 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 postupak koji koji je bolji ili nije psihološko, marketinško, gledano, komunikacijski. Ali ono što ćemo, o čemu mi pričamo. Poker face je nešto kad si ti uzrujan unutra, ali ti to ne daš da izađe van. Aha, mi da. tu pričamo apsolutno stvari koje... Uh, koji čak i nije držanje, držanje emocije u sebi, ne pokazivanje s drugoj strani. Nije, nije, nije ta tema, nego je tema sebe na neki način zaštititi od takvog utjecaja. Mm -hmm. Prepoznat Ono što ja kažem, kod mene to je jako bitna stvar, to je layering. Mm -hmm. To je ono, moj, moj kako se kaže, ono to sam si ja, ko je moj trad, trademark. Znači, ja uvijek idem, ja uvijek kopam. Uzmem si žličicu i kopam. Znači, kad mi dođe neka informacija koja je za zapakirana za, za, za u nešto, ja to idem kao onaj, onaj LOL doll, to ono koji ima djecu, zna, zna o čemu pričam, to su one lutkice koje koji imaju 480, valjda ta fora surprise, imaju 480 Otvaraš, onih nekih kao za, zam, motuljaka koje odmotavaš, odmotavaš, <gibli> na kraju bude brdo, brdo, smeća oko tebe dok dođe do te igračkice. Ali <gibli> to, je taj, to je taj, princip ovaj, uh, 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 guljenja ko luk, uh, guljenje luka da, vidim Sma, ono, da vidimo, ono, da. ono u sredini zašto stvarno dolazi iza toga. Naravno da nećete, ako ste, ak ste, ono neki mega, mega, popularni ovaj, influencer ili neko, ako imate na tisuće komentara i sad od tih tisuće komentara imate 200, isto njih koji ti kaže ružan si smrdiš, odvratan ja. si ili odvratna si ili nešto. Nećeš u svakom ulaziti zašto je to neko rekao, ali nešto što ti je stvarno možda bitno. Uđeš, ako želiš si pokazati i dokazati i na neki način okay. naučiti na tom primjeru, uđeš dublje u to. Zašto neko to govori? Zašto ta priča postoji? Zašto ti je naš ono, zašto ti je prijatelj možda koji ti je ono, koji je bio uvijek uz tebe, zašto ti je zreagirao na nešto jako, jako negativno jako kritički jako, jako uh, uh, umanjivajući neku vrijednost tvoju što, što, što si ti stvorio nešto zato li to on dolazi iz njega? To je njegova projekcija. To je njegova projekcija, ono što on nosi u sebi, on to pokušava projecirati na tebe. I ako mi to možemo na taj način shvatiti i zaista shvatiti, onda nam ne treba poker face. Onda mi, onda mi živimo ono u uvjerenju da to znamo. Ok, to smo shvatili. Da su ljudi, ljudi su takvi kakvi jesu. Imamo ono divnih i krasnih ljudi koji, koji to, je druga ona, to je drugi onaj segment. Ja ne kažem da, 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 u nekom trenutku hejteri isto tako ne mogu, ono, to je poruka i ljudima koji se bave s takvim stvarima, koji, koji to neće možda priznat na javno, ali se bave s tim. Ljudi, okrenite se prema, prema, prema ovaj, okrenite se samo, samo Bavim malo mindset, mindset, pozitivnije okrenut. Da. No. se ljudima e koji su nešto, mindset. koji su prije vas, koji su prije vas ušli ono u hladnu vodu i sad plivaju lijepo i ono uživaju super im, jer su se navikli ali ono inspirirajte se tim pa pitajte ga možda kakav ti bio osjećaj tih prvih 30 sekundi kad si ušao u hladnu vodu jel ono jel te sve streslo jel te bolilo jel te ovo pa inspiriraj pa dobi informaciju pa će tebi biti lakše mm -hmm. on je možda bio pionir on je bio nauči neke stvari u biznisu u ovom i koliko ljudi ima i koliko ljudi ima koji koji, koji to na taj način na taj način prihvaćaju koji je ovo i ja mislim ne znam nemam ne neki običaj nemam neki običaj ono poruke koje, koje mi dolaze ajmo reći sad baš ako nisu baš neke ono koje su full interesantne za podijeliti ali smatram da je to privatno mi se ljudi jave u, privatno, Tako, u privatne se. poruke da ih baš objavljujem ali, ovaj, ali ima, ima divnih poruka gdje ljudi na neki način i stvarno dobe oni velju dobe, dobe benefit dobe, dobe, neku, dobe neku dodatnu vrijednost ono kad se povežu s nekim i, ovaj, i, i kroz tu pozitivu dobe stvarnu vrijednost i kad recimo ono poruka, poruka ljudima koji se, na, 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 koji se nalaze u tom nekom, u toj nekoj spirali negative da imaju potrebu rušit drugo nešto da bi sebe, ajmo neki načak, čak ne da bi sebe uzdigli, nek to ti je jednostavno ko ono, to je taj low vibe low vibe koji treba taj neki šut. Ti stalno tražiš taj neki šut, shortcut koji će tebi dati nešto i ti ćeš sad nekog ćeš toliko istrolat ili toliko ćeš ga ishejta da jednostavno rečeš da tog Steve Jobsa, jebo tog ovog, jebo tog ne znam Todorića, ovog onog, naš ono nisu to to, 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 i to. Jer će se tebi život na pozitivnije promijeniti. Neće. Baš će ti biti super. A uzmi, uzmi si ono, uzmi si nekog lokalnog koji je napravio, koji je u nekom sličnom kontekstu ko se digo, koje je napravio. Ono poveži se s njim, pohvali ga pohvali ga, napiši bravo stari super ti ide ili, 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 ili bravo frendice, dobro si to napravila ili nešto. I onda vidi reakciju. No, vidi reakciju kad pohvališ nekog može. umjesto kad ga trolaš. I kad krene, kad krene priča i kad krene neki ekstra, kad krene stvarno neki velju iz toga. I ono, kažu da kažu da, iza, da, da, da svaki, kak se kaže, svaki griješnik ima budućnost i prošlost isto kao i svaki svetac. Mm -hmm. Ima svoju prošlost i, odnosno ne, svaki grešnik ima svoju budućnost i svaki svetac ima svoju prošlost. Aha, okay, znači, kaže. moraš neke stvari proći u životu. Ja kažem, ti koji su prošli taj cijeli srkl, uh, koji su čak i bili hejteri i ovo, će najbolje razumjeti to. I ako si daju malo, malo ako si daju ono stvari, ok, ajmo sad, ajmo sad novu etapu otvoriti u svom životu. Ajmo sad malo, ovo stvarno nije dalo smisla. Mm. Stvarno, osim frustracije, kiseline I ne znam čega, nema smisla I ako se okreneš prema tome I počneš na, druga, na drugi način I kažem, ajmo probati nekog pohvaliti Ja ne mogu reći da se nisam nekad Ja, ja nisam od onih koji će, koji će, koji će To izbacivati na van a s druge strane ono što ti se u glavi, u podsvjesi, onaj komunikacija što ti se vrti. Ja sam isto znao nekad biti u, u toj situaciji gdje me povuče ta neka ja isti, negativnost. Mislim, da I onda ne ono, sve ti je nevalja, sve ti je loše. Sve ti je... I znamo obično kad se osjećamo u takvoj situaciji. Osjećamo mm -hmm. se kad nam život na izgled izgleda loše. Mm -hmm. Kad nam izgleda neispunjeno, kad, kad nam je ono kje velimo uh, sivi dan, kad nam je, kad smo je umorni, negativa, kad smo ovo, da. kad smo ono, i onda nam sve kao ide na živce, nam svi idu na živce, kakva ti to frizura, kaj, kak se to buko, kaj to, kak, to, kak se to spakirali. Ja nije rekao, ovaj, ja nje rekao čovjek, jel si može zamisliti ono, jel si može ono točno, na koji način mi projiciramo neke stvari to je kad vidiš nekog ono recimo neki ti se dogodi prekrasno nešto ti se dogodi u životu neki, neki ono super rezultati ono. I kako onda gledaju ljudi kad se voze u autu kad, kad dobe takve super naš ono na križanju, odi odi prođi prođi prođe kad ti se dogodi negativno ako <laughs> ti neko daš migavac veće da ti pas mater ćeš sad u ovu traku u truba ovo ono. e znači sad kad, kad netko gleda iz tog drugog auto zakj ovaj šizi ja samo dao žmigavac ma ne šizi on zbog tebe Njemu je, Aha, već puna, njemu je već to puna je kapa svega, on je nešto, nešto je dobio što nije očekivao i on je lud. On je puko, on je ovo on je ono. I on sad na sve to projicira van. Znači, apsolutno nema s nama nikakvog smisla. Da, nema veze Ja sam nikakvog. čuo takve apsurde na, na, na svoju temu. Kad smo objavili onu moju borbu, ajmo reći, sa mojom dijagnozom, sa mojom, mojom bolestom. Ja sam čuo ono komentare tipa. Veli, oj, pa stvarno ne znamo, veli, ne znamo, jel, jel, on, jel on, ono, jel se ti šališ ili, ili si ti uh, normalan, da, ili, ili, kaj ono, jel si puko da si ti sad tak pozitivan i ovo. Ja velim komentar na to, ja rekao, pa da, znam, to ljudi zbuni, ono, je. Odkud ono, otkud mi pravo jebate da se ja sad, naš, da, se sam ja sad pozitivan i borim ja se. Pa se Pa ne mreš umret, ko, ko, svaki normalni čovjek od U karcinoma depresi. i zružaj. Ma ne, ono, umri više, jebate, okay, kužimo, imaš rak, jebate, umri više, znaš, ono, nema tu prodavat. Ne, tu prodavate neke pozitivne priče. Jo. Što iz nečeg konteksta, ono, naš, ono, briga me, nisam ja u problemu, naš, ono, prekrižite i to je to, ajde. Naš, ne kažem da, da to ljudi nužno žele, ali ono kao, ne razumijemo o čemu ti pričaš, šta je to? To je ta priča di, di on svoju neku, on, on kroz svoju svoju sliku, kak bi ja da se to meni dogodi, da, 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 ne, kaj bi ja ovo, jel bi, reakcija, ja to, jel bi ja to, jel bi ja to, i onda si stvaraš neku, i on to tebi servira i stavi ti pred pre sebi. Da, I, sad, tebi I da se, i da se ja, i da, ja na, da, da nisam pripremljen na neki način na to, i da nemam taj mindset koji sam radio, ko, kažemo, komišić, da nisam prvo skupljao teoretsko znanje oko toga kak kemija mozga da. funkcionira, kak psihologija funkcionira u tom nekom ono, umu između podsvesti i svijesti i svega, i da ne mogu prepoznat, ja bi mogao pas možda u depresiju. Da, ti bi se rastužio. Šta bi na kraju to možda uzrokovalo uh, meni fizički problem. Mm. Da si u depresiji, da ti tri stvari takve kad si fizički down, ti dođu tri takve stvari jednostavno te povuku na neki način u spiralu i ti ideš prema dole. E zato je to je ta poanta slobode. Naravno da nas uvijek nešto može pogoditi, uvijek se nešto dogodi, može nas nešto izbiti iz cipela, ali s druge strane poanta je vježbanje i jednostavno dovođenje sebe do stanja da nas takve stvari što manje što manje muče. Ja vjerujem da to, da to svi koji se bave nekom vrstom posla, da svi koji traže nešto, koji pokušavaju nešto, pa i ljudi koji rade čak za, za nekoga, ali jednostavno se ne mogu odvojiti odvojit od te percepcije, od te težine i, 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 i kiseline što društvo od nas traži, očekuje ili misli o nama ili naše pretpostavke što društvo misli o nama, nekog feedbacka, do toga na neki način šta mi stvarno jesmo i šta predstavljamo i šta možemo biti s druge strane, da možemo biti zadovoljni, slobodni i u svakom kontekstu naći nešto za sebe i, i, i naći neku priču koja nas može gurat naprijed. I popisi malo kavice. Dobro si to rekao. <laughs> malo nam se ohladila od ove, od ove priče. Kako si ti nosiš Nika sa, sa svojim sa svojim hejterima? Jel imaš hejtere? Da, pa svi imamo hitere. I što šta ih najviše ovaj, Šta ih najviše smeta? Mm. Pa koliko sam sad ubrala iz ove svoje glazbene priče, smeta ih što radim nešto što je drugačije a što je u žanru stvari koje postoje vani, ali ne postoje kod nas, I automatski to zbuči i ponaša se kao kopija u njihovim očima. Mm -hmm. I onda meni to bude malo ignorant, zato što me uspoređuju tak s nekim izvođačima, kao da izvođač nosi cijeli žanr sa sobom, a ne kao da taj žanr postoji već jako dugo godina i ja sam se o njemu educirala jako dugo godina. A tko je to žanr? Pa bilo kakav ovaj soft elektropop mm. koji, je, koji simboliziraju te naslagane harme, ti ambientalni zvukovi, ti dvoglasi i to Te neke onak malo transi stvari. Mm. A to već jako dugo postoji. Ja sam se tim bavila na faksu kad sam ono imala nepunih 18 godina i takvih stvari stvarno ima i ne mogu reći da je to nešto što sam ja sad tek upoznala, ali sam tek sad skupila muda da to prošeram. I sad je to to, to je, mislim, najveća stvar koja me... Na početku me smetalo jer sam mm -hmm. se osjećala ko da moja poruka nije prenesena i primljena, ali onda sam shvatila da to stvarno nema veze sa mnom, da to ima veze i sa manjkom edukacije i sa manjkom uopće interesa da netko se potrudi doznat, potrudi istražit, potrudi razumjet, pa sam shvatila da ja nikom ne dugujem ništa i da ću ja raditi po svom. Apsolutno. Pa ćemo ali... vidjeti kako će ispast. I otkud, obično, I otkud obično, dolazi? Ja vjerujem da vje, većina takvih stvari dolazi recimo od, od onog tipa ljudi koji uvijek imaju neku ideju, ali jedna ideja nije dovoljno dobra, zato se Užiš. jako boje... Jako se od boje kako će, reagirati kak će reagirat javnost yeah. na, na, njihovo, na njihovo izražavanje. A ja se tog faga nisam bojala. Ja sam odlučila, ako idem, idem onda. I to je, mislim, proizlazi tak iz ljudi koji možda Baš su oni to htjeli pa to, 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 to je velika stvar kod to je velika stvar kod interneta ono gledamo, gledamo ljudi kak se događa Znaš, ono, to, je, to je ono što kažem danas danas su neke stvari puno puno jednostavnije nego što mi mislimo da jesu neke da. stvari su ono uh, takve kakve jesu i samo iz jednog razloga zato je ovaj uh, danas kod interneta se vratilo, vratilo se u onu varijantu nema više ne očekujemo više čudo na nekoj globalnoj razini. Ne očekujemo više sad moraš našao ono, moraš poštivati neka prava, moraš ono otići u, u nakladničku kuću ili ti moraš nastupati ne znam koliko. Da, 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 danas sa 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 ono, i sa i sa tim nekim uh, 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 mogućnostima i sa aplikacijama i sa sajtovima gdje ti možeš objavljivati uh, uh, svoju, svoju glazbu i to koja ti na neki način dobi trakciju i onda po, po, povuče jednostavno tebe i nakon toga potpisuješ neki eventualno deal i to. Yes. Je mogućnost, ali s druge strane ono što je bitno da danas bacamo svoju, svoju van van. na društvenim mrežama, stvaraj kontent, objavljuj, pričaj, razgovaraj, ne fabriciraj, ali ono, ono što ti vjeruješ ideš van s tim, nebitno. Da si kopija Elton Johna, ok, budi kopija Elton Johna, ali jednostavno dobit ćeš identitet s vremenom. Da. Dobit ćeš s vremenom, kakav će on biti, nebitno. Da, ne ali znači. s druge strane, obično takve kritike dolaze od ljudi koji jako, jako overtinkaju ili ti ono pre, previše misle ono, i, previ, i čekaju naš ono veli čekam čekam već pet godina da napravim savršen kontent, čekam pet godina da napravim savršenu pjesmu nije to da on traži savršenu pjesmu on traži u principu on traži izlaz od toga da ne uđe u to jel, da, moj, da, da. jel, jel mu je draž u toj konfornoj zoni tako, točno nego to. da izađe točno van to. i obično su hejteri ljudi koji se ne mogu maknuti iz konforne zone a ono što sam baš neki dan rekao ove što smo zaključili da je super fora nema apsolutno ništa konforno u komfort zoni. Znači najveća bol i najveća zemljička. drama i najveća depresija se događa u tome što mi volimo zvat komfortna zona. Istina. I u principu stojimo na mjestu. Monotonija čista. Monotonija. I onda se bavimo takvim stvarima. Smo sami sfrustrirani šta. nemamo, nemamo Svi od nas imamo, svi mi imamo neke ideje. Jo, ja bi ono, ova, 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 peče super kiflice i sanja cijeli život da ima pekaru. Ovaj peče ona. I onda kad vidi nekog da je napravio tri kiflice u životu, i otvorio pekaru. Onda ga mrzi najviše. Mrzi ga najviše. I ono, Joj, lagano krenuo, naš, ono, i možda šta, ne radi savršene. I onda ide ono, šta, te nje, te, te, njegove, te njegove, kiflice ne valjaju ništa, moje, probaj moje, ono. Da, ali tvoje niko, naš, ono, tvoje niko nije vidio, niko da, njih da nije probao. A on je svoje, on je napravio tri i otvorio svoju pekaru i bori se i radi je ide, i, i ide i sretanje, upravo to a s druge strane mi stojimo sa strane da, kifle, trebati Da ljudi ono snimajte svirajte radite ono objavljujte ja. kreirajte krenite. krenite krenite i ono i gledajte svoj put i gledajte ljude koji vas motiviraju Pružite se ljudima koji vas motiviraju koji vas dajte. i nemojte da vas ego povuče ali to je ego iz nas govori ono. ego nam ne da da idemo naprijed i, i ego nas vuče u tom smjeru da onda na neki način da, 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 se, da se ugledamo na, na nekog drugog iz te negativnog aspekta i onda da njega da njega ga trolamo, isključite ta ego, krenite i ono, i uvijek je ista priča. Uvijek te frka, uvijek te malo strah i ovo. Tudu ali imaš te dobro. neki pozitivan najboj i ideš napred, ne? Tak je. I upoznaš onda svoje trolere. Znači, najbolja stvar je da troller prestane biti troler, da krene da napravi uspjeh da upozna svoje trolere. E, pa I da im onda može iz iskustva reći, e... Eh, Želim vam svima hejterima da jednog dana imate svoje hejtere. Tako je. That means you Tako je. I ovaj... I ljudi samo samo sloboda, samo ono samo pozitivno i vjerujte mi, iz pozitivnih stvari. Znaš što sam neki dan slušao, ovaj teorija, teorija jedna od onog Petersona što je šta je u principu psiholog koji se bavi, mislim Jordan Peterson, ja mislim da se zove. Iako je ovaj on je on je u psihologiji, u principu u, te, u neuroznanostima i slično. I onda kaže način na koji naš mozak funkcionira i kako se prebacujemo iz tog negativnog. Evo kaže kad ti dođe neka negativna stvar, kad ti se dogodi nešto te ono baš potrese mm. ovaj, u životu uh, deset sekundi smijat na glas Uf. užasno glupo užasno, užasno glupo ali jednostavno ono ko da moraš odglumit scenu smijat se na glas ok koji cool. evo ja sam to jedanput napravio naravno u autu nisam ovaj to napravio naravno u autu kad sam bio sam i, i ka, on kaže da ti jednostavno uh, mozak krene ne, uh, on ti prepoznati prepozna tu emociju prepoznati da se događa neki input jer u principu on ne zna uh, mozak ne zna točno uh, kroz ta osjetila ne zna prepoznat točno šta se događa Pre, dobro. ali kad ti iznutra kreneš pokretati te mehanizme koji se bave šta se nama događa kod stresa kad se nama kortizol p pliče dišemo mm -hmm. sve Želim stvari nam čić. se tijelo se naše tako, stišće se sve nama se tijelo priprema na tri stvari na svađu ili tim mm -hmm. fajt na bijeg ili na trčanje na sprint na, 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 na ono na branjenje na takve stvari znači uh, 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 cijelo tijelo se priprema za nešto što je neprirodno nama u ovom kontekstu vremena. U principu nas više ne napada lav, nego nam je neko napisao nešto na internetu ili nam je neko rekao ili nas je neko povredio s nečim, šta, nije, šta ne, tra, ne zahtjeva iste, isteo, ovo. Ali nama tijelo odreagira na taj način. Kad ga mi okrenemo, kad ga mi okrenemo u taj ja reći, 10 sekundi, ono baš pravog smijeha, kod da se ono razvališ od smijeha, da, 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 gledaš neki, da slušaš neki vic ili nešto, jer rijetko kad se dogodimo u situaciji da kad kad smo u, u downu, kad smo u negativnom on tražimo i negativne priče rijetko kad ćeš ono biti u, u nekom velikom stresu dobio si neku informaciju dobio si ne znam dobio si uh, neki odgovor od klijenta od šefa od uh, ne znam svjedođbu, uh, ili ti, ili ti ne, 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 pao si na ispitu i teško da ćeš ono izaći vani i odmah ići gledati viceve i slično da, da i ući u neki taj zabavni kontent, nek ćeš jednostavno biti, ono vučete u tu dramu da pricu, i dalje da. ne uh, pričaš o tome vrt o tome u glavi i to. Ali prebit to sa, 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 sa jednostavno ono smijanjem na glas i zatvoriš se u neku sobu ili u ured ili negdje i ono smiješ se na glas 10 sekundi da kemija se promijeni apsolutno. Počne se serotonin a, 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 lučit. Počnu se ti neki hormoni lučiti koji te jednostavno dižu i kaže da se instant promijeni promijeni lagano. I tu imaš već priliku da onda kreneš u tom nekom ono, ajmo reći, da ti se kemija u tijelu malo makne i da ideš na bolje. I onda da. jednostavno te vuče u tom, u tom boljem smjeru. Tako da, eto. Dobra vježba. Naš kaj, sad idem se smijeti u zahod. <laughs> da, eto Kad da, neko prođe, mislim da sam totalno podemonila. Dobit ćeš možda nešto novih hejtera. <laughs> All right then. <laughs> veli, kako je, bila, kako je bila happy, veli. Trašno. To je to. Eto ga ljudi, ovaj, baš, baš, sve, je bila baš, sve, ova baš tema. smo se, baš, smo se, se oslobodili. Vidim, ti se počela istezat prije kraja. Ajme, izvinite. Da. Kamera na tomcu. <laughs> ovaj, <laughs> hvala vam ljudi pišite nam malo, dajte nam recite malo šta mislite. Dajte, nam, dajte nam neki svoj... Tako je, dajte nam neki svoj feedback. I ovaj, recite nam šta, šta mislite općenito o tome, šta bi možda voljeli više slušati, što bi manje. I ovaj, dajte nam neki savjet ili, ili nešto ja, zaista gotov, zvonim u telefon. Ili neku, ili neku pohravo. Savjet nam možete dati uh, na Instagramu, na LinkedInu je Tomislav i na Facebooku je Tomislav Građić. Tako je. I'm Borjane, so smart. Borjane pič, piši. <laughs> Čuvamo se, vidimo se. Vidimo se sljedeći tijan. Hvala vam. Ćao. <laughs> Bok.